Sabor nije raspušten. Ako ga zaista većina raspusti u ponedjeljak, postupit ću u skladu sa zakonom, naravno, i boljim običajima. Dakle, razgovarao sam s premijerom koji mi se javio, nazvao me neposredno prije nego što je javnost izvijestio o odluci, još uvijek odluci, namjeri, intenciji vladajuće većine da raspusti Sabor. Ja sam ga pitao ima li kakve preferencije, on je rekao da nema nikakve. Ja sam ga pitao mogu li to reći javno, on je rekao možeš. I razgovarat ću još i sa vjerojatno predstavnikom ove druge velike grupacije, jedna od dio najvećih, i donijeti nekakvu odluku u onim uskim okvirima koje mi zakon u stvari ostavlja. Dakle, treba donijeti odluku o raspisivanju izbora, o datumu stupanja odluke na, na snagu. Taj datum je važan zato što se njime određuje vrijeme trajanja kampanje, koja može biti, ne znam, 15 ili 17 dana i više od toga. To su isto stvari o kojima će trebati voditi računa, ali dajte prvo neka raspuste Sabor, a onda ćemo gledati da se pomire i nekakvi interesi, kako se to kaže, epidemiološke slike i interesi da Hrvatska dobije relativno brzo, koliko gotovo moguće, stabilnu i koherentnu vlast, vladu, izvršnu vlast, da se baš ne uđe ni previše u, u vrijeme kada će već veći broj ljudi otići iz gradova. Dakle, da svjesno ću probati spriječiti koliko mogu to što se recimo moglo dogoditi, dogodilo na predsjedničkim izborima, stavljanjem drugog kruga predsjedničkih izbora na 5. siječnja, datum kada je 100 do 150 tisuća naših ljudi u inozemstvu, jer zamislite, imaju tu naviku da skijaju, to ružna navika. Dakle, time se svjesno ograničava mogućnost ljudi koji imaju nekakve planove, obitelji, vode svoj život, platili su nešto, u biti ih se osujećuje da izađu na izbore. Ja ću to probati maksimalno koliko je moguće izbjeći. Tako da kogod hoće da mu je lakše izaći.